Osobito mi je zadovoljstvo što mogu zamoliti predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića, da nam se obrati i kaže nam zašto je važna i vrijedna suradnja Vlade i civilnog društva. Hvala vam lijepa. Dobar dan. Najprije pozdravljam gospođu Lendić-Kasalo i zahvaljujem joj na organizaciji ovog već šesti puta dana otvorenih vrata udruga civilnog društva. Pozdravljam i našeg domaćina, gospodina Janjanina, te mu zahvaljam na gostoprimstvu ovdje u glazbenom zavodu, a pozdravljam i gospođu Cvjetanu Plavšu Matić, kao i kolegu ministra Ćorića, državne tajnike, sve vas, predstavnike i članove udruga, cijenjene volonterke i volontere. Meni je prije svega drago da sam na manifestaciji koja pridonosi razvoju civilnog društva i koja potiče sve na uključivanje u šira društvena zbivanja. Diljem Hrvatske bit će organiziran ovih dana čak 400 događaja. Već to samo po sebi govori koliki je angažman i koliki je doprinos udruga civilnog društva u brojnim segmentima društvenog djelovanja. Podaci koji govore o tome da od otprilike preko 50.000 registriranih udruga aktivno djeluje njih oko 30.000, govori o tome koliko je značajan obol kojeg pridonose oblikovanju kvalitetnijeg i socijalno osjetljivog i pravednog hrvatskog društva. Uključivanje građana u sva područja društvenog djelovanja pridonosi razvoju demokratske i participativne zajednice, te omogućava ono što je najvažnije, inicijativu građana. Točno je da živimo u predstavničkoj demokraciji, tako naravno treba biti, ali doprinos participativni svih onih koji žele pridonijeti rješavanju krupnih društvenih problema ili formuliranju javnih politika treba biti i organiziran i dobrodošao. Stoga Vlada Republike Hrvatske prepoznaje važnost i ulogu djelovanja organizacija civilnog društva. Potičemo i rad udruga i volonterstvo, te razvijamo suradnju niza državnih tijela sa organizacijama civilnog društva. To je i u programu Vlade 2016-2020. godina, a sve to radimo kroz duh i načelo partnerstva, koje je izrazito bitno, kao i zajedničko djelovanje, te pri tom imamo dva okvira za djelovanje, jedan je institucionalni, a drugi je financijski. Kad je riječ o institucionalnom okviru, vama je dobro poznato da postoje tri ključna stupa u modelu podrške kojeg dajemo udrugama civilnog društva. Jedan je Ured za udruge, druga je Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva i treći Savjet za razvoj civilnog društva. Bitno je da se ta suradnja odvija ne samo na razini tijela državnih i državnih institucija na nacionalnoj razini, već taj duh partnerstva postoji i na razini županija, gradova i općina. Također, bitno je da Hrvatska vlada radi na nacionalnoj strategiji stvaranja poticajnog okruženja za razvoj civilnog društva i to za razdoblje od 2017. i 2021. I mislim da ćemo ovdje zajedničkim doprinosom, dijalogom i kvalitetnom suradnjom postaviti okvir koji će u godinama koje su pred nama omogućiti još bolje ozračje za rad svih vas koji ste angažirani u domeni civilnog društva. Kad je riječ o financijskoj potpori, bitno je reći da smo 2015. imali čak 36.000 različitih programa i projekata udruga, a gospođa Lendić-Kasalo je već spomenula, 1.672.000.000 kuna je alocirano za udruge i druge organizacije civilnog društva. S takvom podrškom ćemo nastaviti, ne samo iz državnog proračuna, ne samo od dijela prihoda igara na sreću, već i iz fondova Europske unije, te je u 2017. godini planirano preko 1.000.000.000 kuna za sufinanciranje programa i projekata u različitim područjima.
Također, želim reći da je uloga organizacija civilnog društva izrazito važna kao svojevrsni korektiv i kao signal za političke stranke, za državne institucije o brojnim pitanjima za koje možda je potrebno ponekad imati drukčiju optiku nego ona kada ste akter kroz državne institucije ili predstavnička tijela. I zato je ta interakcija, razmjena mišljenja, ideja i prijedloga, pa i kvalitetno formuliranih prijedloga pojedinih politika bitna da bude uključiva, da bude raspravljena na demokratski način. Želim također kazati da ćemo danas ovdje potpisati ugovore koji nadmašuju više od 25 milijuna kuna. Riječ je o sredstvima Europskog socijalnog fonda, program operativni učinkoviti ljudski potencijali i to je vrlo snažna i konkretna podrška organizatorima volontiranja za unapređenje upravljanja i provedbe volonterskih programa. Hrvatska želi da volonterstvo uzme maha, da bude upravo onako bitno kao što je bitno u drugim zemljama Europske unije i da sa ovom podrškom omogućimo konkretno djelovanje u brojnim korisnim područjima našega društvenog života. Kao predsjednik Vlade mogu reći da su ministri i brojni drugi državni dužnosnici izrazito senzibilizirani za doprinos hrvatskog društva, imaju svojevrsni trajni nalog da osluškuju signale, poruke, prijedloge i da vode dijalog i prigodom formuliranja različitih zakonskih prijedloga, ali i drugih krupnih tema s kojima se hrvatsko društvo suočava. Zahvaljujem vam na vašem entuzijazmu. Znam da za biti angažiran u udrugama civilnog društva prije svega treba motiva, treba puno vremena, puno energije, puno dobre volje, a nije riječ o lukrativnoj aktivnosti, nije riječ o nečemu na čemu se nastoji ostvariti dobit ili profit, već dati svojim znanjem, iskustvom, stručnim doprinosom jedan prilog kvalitetnijem razvoju brojnih segmenata našega društva i zato vam iskreno na tome zahvaljujem, jer to podrazumijeva i odricanje i osobni angažman, nerijetko bez adekvatne zahvale, pa vam ja na tome svima ovdje zahvaljujem. Hvala vam lijepo.